Gala je pala za 12%, a volumen trgovine se povećao za 137%. Da li je ovo kraj za galu, da li se ljudi rješavaju gale. Postavljaju se mnoga pitanja i mnogi sada uh, se vesele padu gale jer kažu sad će svi oni koji izlaze iz gale baš taj novac trpati u ovaj naš projekt pa će naš projekt rasti jer tako jednom me smrkne, drugo me svane. Međutim, što se uopće događa onako u kost na prvu informaciju. Uh, nije ih tužio Sek, pa kaže ono, znate, uh, sudska tužba, Sek je protiv Gale, a onda kad je Sek protiv nekoga, onda najčešće imamo da cijela kripto zajednica podrži taj projekt, zato je cijela kripto zajednica protiv Seka i onda su svi uz taj projekt onako sredite ih i tako dalje, a cijela zajednica od projekta koji je tužen, u ovom slučaju zamislimo da je to gala, onda bi oni svi zajedno stali protiv seka. Međutim, ovdje imamo drugu situaciju. Ovdje situacija izgleda puno ozbiljnija, uh, Co-founder co -founder i CEO su u velikom sukobu pljušte optužbe da je ukradeno 130 milijuna dolara u tokenima. A svaki normalan ulagač u kriptovalute kad je uložio novac u neki projekt i kad procure informacije da su oni između sebe u nekom ratu, koje, kome, što, kako i kada, svaki normalan investitor tada to proda, povuče se, uzme svoje profite ako ih ima i traži neki novi projekt jer ne želi imati posla s takvim ljudima. Jer kažu gdje ima dima ima i vatre. Ko zna šta se tu događa u pozadini. Međutim, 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 moram stati na loptu. Nije financijski savjet, nije kripto savjet, ljudi, zato jer ja nisam financijski niti kripto savjetnik. Ovo je samo moje vlastito mišljenje. Vi, da li ćete kupiti, da li ćete prodati, šta ćete raditi sa bilo kojim kripto projektom, vi sami odlučite, nemojte se hvatati za moje osobne i privatne stavove, ni pošto nisu niti savjeti, niti nagovori na kupnju. Vi znate moje osobno mišljenje, svi znate, Ethereum je rasturio, pa sad koji je taj Ethereum killer? Cardano je rasturio nekada, pa koji je sad taj Cardano killer? Pa svi znaju, Gala je jednom rasturila. Koji je sad taj iz entertainment priče Gala killer? I sad mnogi kažu, pošto mi pratimo ovdje taj projekt Hello, kao sad je Hello taj, sad će svi trpati u Hello. Po, polako, polako, polako. Svako mora za sebe donositi odluke i taj netko tamo ko će danas možda i prodati Galu, on treba samo odlučiti da li će ići u Bitcoin, da li će ići u Ethereum, da li će ići u XRP, da li će ići bilo gdje. Zašto bi on išao u Hello ili bilo koji drugi projekt samo zato jer mi navijamo za to. Tako da od toga nema ništa. Vi znate moje, moje stavove, znate moje mišljenja kad su ovakvi projekti u pitanju. Evo ovo je sad 12.05 danas, međutim kad vi pogledate Gala je svoje napravila, Gala je imala ovdje strašne, strašne stvari. To smo prošli puno puta. Ono, ispisala je povijest, mnoge je učinila milijunašima, uhvatio ih je kasnije i ber i svašta se tu izdogađalo. Da li je ovo trenutak, da li je ovo trenutak kada Gala treba ovdje sa ove točke opet eksplodirati. Iskreno da vam kažem nemam pojma, nit me briga, jer projekti koji su ovo već odradili, projekti koji su na ovakav način to odradili, koji su doslovno u desetak dana to odradili, jednostavno. Ne znam šta da kažem. Ne znam šta da kažem. Osobno me ne bi ništa privuklo sad ovdje uh, stavljati, trpati. Jednostavno, nekako sam, ja mogu biti skroz u krivu. Ja mogu biti u krivu skroz, možda ja imam pre, pretanak taj fitilj da odmah zabijem ti red flag i doviđenja, ali čim se oni kače između sebe, ja kažem ima na tisuće drugih projekata i radije ću baciti oko na neku zdravu priču, na neku priču koja tek kreće, na neku priču koja tek treba ispisati to nešto svoje, nego se baviti sa projektom koji je već napravio svoje, sa projektom koji je već odradio svoje i sa projektom u kojem na kraju u vremenima kad je, su došli tu gdje jesu, kad trebaju stati svi koji jedan, kad se trebaju rad, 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 spremati se za bul, spremati se za nove stvari, odjednom oni se krenu kačiti između sebe. I onda ja naj, najčešće kažem, ljudi, ja napuštam prostoriju, vi se svađajte, idem ja u neku drugu prostoriju, ali ovdje nemam što napustiti jer osobno nisam bio uopće u Gali, jedan jedini dolar nikad nisam investirao u Galu, to znate i ako pratite ovaj kanal, međutim, dosta vas mi šalje pitanja što se događa, što se događa, što se događa, pa sam eto htio dati jedno samo neko kratko, kratko mišljenje. Svakako napomena da na portalu www.kriptoteme.io danas imamo 13 novih članaka, a dodavat ćemo i sada i nove, tako da svakako pogledajte što se piše na portalu i naravno da berite još neki video tu na kanalu, uživajte u sadržaju. Vidimo se ljudi!